Iako se na samom početku ljetnje sezone spekulisalo o tome da neće biti ni blizu one iz rekordne 2019. iz Nacionalnog parka Lovćen kažu da je sezona bila iznad očekivanja. Pa što se tiče sezone za ovu 2022. godinu, mogu da kažem da je bila izuzetno dobra i po ovim parametrima kako dobijamo iz javnog preduzeća i po statistici koju vode, da je probili tu rekordnu 2019. godinu, što znači da se i upoređenjem sa 2020. i 2021. i 2019. znači da sklopimo sve te tri godine, da su ti rekordi probijeni, da je posjet ove godine bila izuzetno dobra. Po statistici najviše gostiju je iz Francuske, Njemačke i Izraela. Upitan da li je izostanak gostiju sa ukrajinskog i ruskog tržišta znatno uticao na sezonu ili eventualno stvorio probleme, Kaluđerović odgovara. Pa što se problema tiče, nije stvorilo probleme, ali je evidentno da ove godine nismo imali takav broj Ukrajinaca i Rusa. Bilo je i njih, ali u znatno manjem broju, inače svih prethodnih godina su oni neđe preferirali posjetom na ovom štićenom području. A da se najljepše vrijeme provodi u prirodi, potvrdili su kako domaći, tako i strani turisti sa kojima smo razgovarali. Poštujemo jednu tradiciju lijepu od kad smo se rodili, 4 puna mjeseca, dolazimo jednom minimum nedeljno, dosta puta i češće, uživamo, lijepo nam je, vidite i sami kako je beba mirna, tako da nastavit ćemo sigurno. Ako sad krenu kiše, s proljeća. Dolazim iz Njemačke, nije smo još mnogo toga vidjeli, ovo nam je prvi dan odmora, nadam se da ćemo biti pozitivno iznenađeni. Dolazim iz Francuske, ovdje sam već 5 dana. Došli smo da posjetimo park, uživamo predivan je put od mora do planine. Bilo je baš dobro, prelijepo i Kotor je također prelijep. Kotor city, wonderful. Iako je ljetnja sezona na izmaku, očekivanja zaposlenih u Nacionalnom parku Lovćen i od postsezone su velika. Ko se god bavi ovakvom djelatnošću ili turizmom, on uvijek očekuje, ima neka očekivanja. Mi u ovoj podsezoni očekujemo, ako dozvole naravno vremenske prilike, što su neđi najavili da će septembar biti dosta dobar, da će biti dobra i ta podsezona, a sem posjeta koje očekujemo, nas čekaju i pripreme za zimsku turističku sezonu i pripremamo puno iznenađenja. Jer, kako zaključuje Kaluđerović, svima je u interesu da kako ljetnja, tako i zimska turistička sezona budu na visokom nivou.